Dobrodošli u još jedan video Luigijevih muka u koje smo ga uvalili ovim putovanjem po najgorim mogućim ljetnim vrućinama. Umjesto da ljeto provodi parkiran uz neku plažu u Splitu dok mi ispijamo pivu 10 metara dalje, on ovdje na 40 stupnjeva prevaljuje kilometre po Europi. U prošlom videu stigli smo iz Zagreba u Bjelovar, zaista smo uživali obilazeći ovaj prekrasan grad, a kasnije smo imali i jedinstvenu priliku provozati se u pravom dragulju od oldtimera Cadillacu DeVille iz 1964. godine. Zaista je bio nevjerojatan i pomalo komičan prizor vidjeti našeg malog Luigija kraj ove limuzine duge gotovo 6 metara. Da iskoristim ovu priliku i da vam se zahvalim što gledate ova videa i da vas zamolim da se pretplatite ukoliko već niste, a mi sada krećemo dalje iz Bjelovara na dug put prema Mađarskoj. I dalje smo u Bjelovaru, sad to što vidite peremo našeg Luigija i onda nastavljamo dalje s putovanjem prema Mađarskoj. Kao što vidite, prvo smo brzinski okupali Fiću, pošto su nam neki kroz šalu pregovorili da ako nam je toliko drag da bi ga bolje oprali. Nažalost, dinamika putovanja je takva da ponekad ne stignemo ni spavati više od nekoliko sati, tako da isprike ako Luigi nekad bude prljav. Do Pečuha, gdje smo rezervirali smještaj, čeka nas put od čak 140 km, a da stvar bude gora, najavljen je toplinski udar s temperaturama do 40 stupnjeva. Na repertoaru današnjih problema imamo pustinske temperature i to doslovno pustinske temperature, jer u ovaj dio Europe došao je val vrućeg zraka iz Sahare. On ujedno sobom nosi i pustinski pijesak, tako da nebo izgleda tmurno i sivo, iako zapravo uopće nema oblaka. Još kao da nije dovoljno što je trenutno između 35 i 40 stupnjeva, već ovaj izrazito suh pustinski zrak otežava disanje. Tako da možete samo zamisliti kako je trenutno u Fići. I naravno, upravo iz tog razloga morat ćemo se s vremena na vrijeme nakratko zaustavljati, pustiti Luigija da se malo odmori i ohladi i naravno provjeravati stanje i razinu rashladne tekućine. Današnji plan je dočepat se mađarske granice i onda preko Sigeta doći do Pečuha. Ako nam ovo pođe za rukom, izjednačit ćemo se sa najduljom kilometražom koju je Fićo prošao u jednome danu, 150 km. Prošli put kad smo se odvažili Fićom proći 150 km u jednom danu, to je bilo pred Zagrebom, sjetit ćete se, prvo nas je uhvatilo ogromno nevrijeme, a onda se Fićo počeo kvariti da bi stajao na kraju 3 puta. I sada kada smo se konačno odvažili ponovno pokušati prijeći tu istu kilometražu u jednome danu, došao je pustinski zrak iz Sahare i temperature od 40 stupnjeva. Doslovno ne znam može li biti gore od ovoga. Sve metalno što dotaknem dobijem momentalno opekline 3. stupnja. I još mi je preporučeno kad sam već ovdje da iskoristim priliku i odem posjetiti Đurđevačke peske ili ti Hrvatsku Saharu. Uz dužno poštovanje, hvala svima na preporuci, ali još mi samo ta Sahara treba. Unatoč svemu, Fićo je letio kroz ove slikovite krajolike i prekrasna mjesta, nisu mu smetale ni pustinske temperature, ni velika kilometraža koju smo mu dali kao današnji zadatak.
Na kraju sam ja bio taj koji više nije mogao izdržati i svega nekoliko kilometara prije granice odlučili smo stati na benzinsku postaju. Još jedan razlog za pauzu bila je video oprema koju je pod hitno trebalo prebaciti u drugi automobil da se malo ohladi. I evo kako izgledam nakon sat vremena vožnje u Fići. Katastrofalni uvjeti za ovako nešto. Čak mi izbacuje razne errore na kameri, da je kamera pregrijana, da je baterija u kritičnom stanju i da se sve skupa može pokvariti. Tako da ostavit ćemo i foto opremu i Fiću da se odmaraju, da se ohlade, a mi idemo brzinski nešto popiti. Dobar dan. I evo još jedan povijesni trenutak za našeg Luigija, trenutak njegovog prelaska preko Drave i ulaska iz Hrvatske u Mađarsku. Nevjerojatno mi zvuči da je jedan mali Fićo koji je do prije koju godinu stajao na otoku Visu spreman da ode u staro željezo, sada pravi junak našeg malog putovanja i da upravo dodaje još jednu državu u svoju putovnicu nakon što nas je nedavno odveo i u Bosnu i Hercegovinu, točnije do Bihaća i Japotskih otoka. Ono što video ne može dočarati je koliko su temperature bile nesnosne, to je nešto što ne može prenijeti ni najbolja produkcija. Ne sjećam se da sam nekad toliko teško disao koliko u Fići prelazeći ovaj most. I evo da mi je netko u trenutku kad sam kupio Fiću rekao da ću s njim iz Splita dogurat skroz do Mađarske, rekao bi mu da promijeni dilera. Ali točno je to naša realnost, Luigi je stigao u Mađarsku. Krenula je vožnja po Mađarskoj, a prva destinacija koju smo imali u planu za odmor je Siget, gradić na nekih 30 km od granice s Hrvatskom, najpoznatiji po jednom događaju koji je iz temelja promijenio povijest čitave Europe, a o tome nešto više kasnije. Nebo je cijelim putem bilo naizgled oblačno i tmurno, ali zapravo se nad nama nadvio sloj zraka koji je stigao iz Sahare i s sobom donio ogromnu količinu pijeska. Tako da nam je ono pranje Fiće jutros na kraju ispao Sizifov posao, jer sad je već Fićo ponovno posve prljav. Vožnju po Mađarskoj pamtit ćemo po prekrasnim pogledima na nepregledne šume i ravnice, ali nažalost jako loše ceste, zbog čega su me jako brzo počela boljeti leđa. Ali dobro, makar sam na račun toga nakratko zaboravio koliko mi je nesnosno vruće u Fići. Nešto kasnije, konačno smo stigli u Siget. Gradić je to koji broji oko 11.000 stanovnika, a čije ime dolazi od mađarske riječi za otok. Čim smo stigli, krenuli smo prema centru, gdje nas je na glavnom trgu dočekala ova prekrasna barokna crkva. Evo, hladimo se ovdje u centru Sigeta nakon što smo cijeli dan proveli u Fići na 40 stupnjeva. Ono što se dogodilo u ovome gradiću davne 1566. godine promijenilo je cijelu budućnost Europe. Naime, Sulejman Veličanstveni na svom pohodu prema Europi, točnije prema Beču, neminovno je morao proći i kroz ovaj gradić. Tu ga je čekao Nikola Šubić Zrinski sa svojih 2500 vojnika. Turaka je bilo 100.000 i imali su 300 topova. 2500 vojnika, od kojih su većina bili Hrvati, na čelu sa Nikolom Šubićem Zrinskim, dali su svoje živote da obrane ovaj gradić i Beč. Osmanlijski gubici bili su ogromni. Bilo je 30.000 stradalih, uključivši i samog Sulejmana Veličanstvenog, koji je umro prirodnom smrću. Nakon toliko gubitaka, Osmanlijama nije preostalo ništa drugo nego da se povuku i odustanu od svog daljnjeg prodora prema Europi. A mi smo, kao što vidite, već nastavili dalje s našim putovanjem prema Pečuhu, jer evo skoro je 7 sati, tako da imamo makar malo vremena za obići grad prije noćenja i nastavka našeg putovanja prema Osijeku i Beogradu.
evo još jedan uspjeh za našeg Fiću, prešao je 140 km u jednom danu, ali ovaj put bez kvarova i ikakvih problema, unatoč najgorim mogućim uvjetima za jednog Fiću, automobil poznat po pregrijavanju i to bez da mu je hauba bila podignuta. Stigli smo pred zalazak u Pečuh gdje smo nekako na jedvite jade iz 10. pokušaja pronašli ulicu u kojoj je bio apartman koji smo rezervirali, te smo brže bolje otišli u centar grada iskoristiti ono malo dana što je preostalo. So, aha. I'm just help. Aha, ok. Malo nezgodno za ući. Ali ovo je definitivno sam centar Pečuha, tako da će nam biti relativno jednostavno dalje ići pješke. Evo imamo svega još možda pola sata prije nego padne noć, tako da idemo u brzinski obilazak Pečuha, a sutra kad se dobro naspavamo, detaljnije ćemo ga obići i posnimati. Ovaj Pečuh je totalno oduševljenje. On je najveći i najpopularniji studentski grad u Mađarskoj i mogu vam reći da se to totalno vidi kad dođete ovdje predvečer. Kafići, restorani su puni, atmosfera je predobra. Sada gasimo kamere, malo ćemo upiti energiju ovog grada, relaksirati se jer sutra nas čeka dugi naporan put odavde do Osijeka. Hvala što ste pogledali ovaj video do kraja, lajkajte ga i pretplatite se ukoliko već niste i pratite nas i u idućem, u kojem Luigi prolazi kroz Mađarsku na putu prema Slavoniji i Osijeku gdje ćemo prenoćiti prije nego udarimo još jedan pečat u Luigijevoj putovnici i posjetimo Srbiju, točnije Novi Sad i Beograd.